Pozdrav ekipa, evo nas na još jednoj radionici Heroik. Ja sam Stjepan Bešnić, magistar kineziologije i današnja tema će nam biti specifične vježbe za osobe, odnosno za žensku populaciju koje se bore ili su preboljele rak grlića vrata maternice. Danas će mi društvo opraviti kolegica iz kluba. Anita Tadić, reprezentativka Hrvatske u karate. Današnje vježbe bit će više koncentrirane na mišiće trupa, donje ekstremitete, odnosno na noge i naravno neizostavne vježbe disanja i motivacije kako bi što bolje i uspješnije prihvatili borbu sa tom zloćudnom bolešću i kroz karate zadali udarac raku. Može? Anita, sad ćemo krenuti prvo sa vježbama mobilnosti. Može? Ovo malo stavim još nazad. Prva vježba bit će čučanj. Znači, kod čučnja je bitno da je težište što niže, gurate kuku nazad i svaki korak čučnete što dublje. Može, Anita? Napraviš 5 puta, kreći se prema naprijed. Tako. Ako vam ne ide, dubina čučnja nije dobra, ako vam koljena ide prema unutra ili jednostavno ne možete dobiti dosta veliku dubinu, nemojte se zamarati sa tim. Svaki početak je težak, pa nakon nekoliko ponavljanja to će biti puno bolje. Ok, Anita, hvala, možeš okrenuti. Super. Sada ćemo isto to ponoviti sa podizanjem jedne ruke gore, jedna ostane na sredini. Može? Samo napraviš 3 puta. Znači ovdje sad radimo na mobilnosti ramenog pojasa, opet potičemo razgibavanje regije oko kukova i izdjelične regije. Ok, super. Odlično. Hvala, Anita. Sada ćemo krenuti na malo kompliciranije, odnosno sada ćemo povezati i rameni pojas i donji dio trupa. Može klekneš dolje, bočno, na jednu ruku klekneš, odlično, desnom rukom ideš prema skočnom zglobu i pogled na drugu stranu, odlično. Tako, 5 puta. Ovu vježbu možete izvoditi 5 do 8 puta na jednu i na drugu stranu. Udah dolje, izdisaj gore, odlično, Anita, možeš promijeniti nogu. Super. Ostaćemo u ovoj poziciji, možeš leći na leđa. Ruke uz tijelo, podigneš koljena gore, malo ruke raširiš i spuštamo koljena na jednu stranu, pa drugu stranu. Može? Tako, polako. Koncentriramo se dalje na disanje. Udah na usta, izdah na nos. Dolje. Sada ćemo prebaciti jednu ruku na drugu stranu, odlično, i spojimo šake, jedna na drugu, malo mogu vrati, otvorimo dlanu, možda još okrenemo bočno, udah, izdah, okret na drugu stranu i ostanemo u toj poziciji nekoliko sekundi i vraćamo u početnu poziciju. Opet udahnemo, jako dobro. Ovu vježbu isto ponavljate 5 do 8 puta na obje strane. Mi nećemo sad na drugu stranu jer je princip vježbe isti. Ok. Ostaniš ovdje. Odlično. Okrenemo se prema kameri. Sada ćemo raditi u kretanju, može korak nazad. Noga naprijed, bliži lakat, pokret. Može samo 2 koraka. Pa vratiš se na početak i još jednom ponoviš vježbu.
Ovdje radite odmah na stabilnosti, na ravnoteži. Istežete mišiće nogu, radite na mobilnosti ramenog pojasa. Odlično, super, hvala, vratite se na početak. Malo se odmorite između vježbi, slobodno minuta do 2 odmora, popite vode ako osjećate vrtoglavicu ili nekakvu slabost, slobodno sjednete, odmorite. Znači ovo vježbanje mora biti ugodno, morate uživati u vježbanju, pogotovo ove vrste, jer nije cilj vas opteretiti previše i sa velikim brojem ponavljanja možete dobiti nekakve upale na koje do sad niste navikli, a s obzirom na oslabljeni imunološki sustav ili ako niste do sada vježbali, možemo samo još više opteretiti vaš cjelokupni imunološki sustav. Znači uvijek radite postepeno, polako i sa disanjem. Ok, sad ćemo krenuti opet na pod, momentalno na leđa. Samo podižemo jednu nogu gore i prebacujemo je na drugu stranu. Odlično. Ostanemo tu nekoliko sekundi pa ponavljamo sa drugom nogom. Odlično. Izdisaj. Jako dobro. Probajte dohvatiti stopalom drugu stranu. Tako je. Odlično. Ostanemo u toj poziciji. Samo se podigneš gore, raširiš kukove. Tako. Raširiš kukove, bočno. Jedna ruka, pa pogled. Ovako. Može. Ajmo. Odlično. Stopala prema van, probajte što više raširiti kukove. Ruke još malo naprijed. Desna ruka ide dolje, ispod lijeve. Super. Ostanemo u ovom položaju. Udah, izdisaj, ostajemo još uvijek u ovom položaju, nakon izdisaja dobit ćete još veći opseg pokreta i pogled za rukom prema gore. Pa isto ponavljamo drugom rukom. Može sad druga ruka, odlično. Ostanemo, izdahnemo. Super, opet druga ruka. Odlično. Hvala Anita. Šustati. Super. Ćemo razgibati još rameni pojas. Probamo dotaknuti ruke, staneš bočno prema kameri. Probamo samo spojiti ruke dinamično, a promjena. Super. Odlično. U redu. Sad kad smo se dobro zagrijali, sada ćemo krenuti na vježbe snage trupa i donjih ekstremiteta. Može? Idemo u prednji izdržaj. Na koljenima si i samo ruke staviš, samo podlaktice staviš na pod. Na koljenima smo. Još malo naprijed, tako. Ovo bi bila prva varijanta, još malo kuk podignemo gore. Ajmo pokazati grešku, može? Nek kuk spusti. Znači ovo je bila loša varijanta, ovo je pogreška. Znači ovdje imamo dubljenje, takozvana prevelika lordoza. Kada je prevelika lordoza nije poželjna, mala lordoza je u redu, svi ljudi imaju nekakvu ili kifozu ili lordozu, ali kada je prevelika i kada je možemo ispraviti, treba utjecati na nju. Ok, stisnemo trbuh, odlično, leđa budu leđa ravna i zadržimo toj poziciji. Ovo je bila metodička prva vježba kod izdržaja ako krenete vježbat, a imate slab trud. U ovom položaju držite 30 do 40 sekundi. Nakon ove vježbe, druga varijanta je bila da podignemo jednu ruku. Sada smo otežali položaj, izbacili smo tijelo iz ravnotežnog položaja. Sad se opet dogodi, može Anita mijenja ruke momente, opet se dogodi da se malo potone trup. To nećemo dozvoliti, nego uvijek
tendencija da kuk je gore, ok? Znači promijenite ruku svaku 5 puta. Super. Kada ste ovo savladali, radite bez problema, sad se vraćamo u položaj gdje podignemo koljeno. Može Anita? Ovo je sad položaj prednjeg izdržaja u pravilnoj izvedbi. Ovu vježbu držite 20 do 30 sekunda, opet se koncentriramo da nema prevelike udubljenja na leđima, da tijelo ne drhti i držite 20 do 30 sekundi. Ok, hvala Anita, malo odmori. Znači, kod vježbi trupa je vrlo bitno progresija, znači od jednostavnijih prema kompliciranijim vježbama, od jednostavnijih prema nepoznatim vježbama i na taj način dobivamo progresiju, izazivamo tijelo na promjenu i organizam napreduje. Jesi se odmorila? Možemo dalje. Isto tako, nakon ovih nekoliko vježbi, napravite odmor, 2 do 3 minute, popijte malo vode. Opet ponavljam, ako osjećate slabost, ne osjećate se baš dobro, odmorite, sjednite. Ovo mora biti uživanje, morate se dobro osjećati. Opet će zauzeti položaj prednjeg izdržaja. Na prstima oslonac, na podlakticama. Podlaktice moraju biti ispod težišta ramena. Sad ćemo još malo otežati. Sad će Anita podići lijevu nogu samo centimetar od poda. Odlično, mijenjaš noge, molim te. Opet je cilj narušiti ravnotežni položaj kako bi se stabilizatori trupa popalili i radili ono što u ovom slučaju nam je cilj, odnosno spriječili bi disbalans i doveli tijelo u ravnotežni položaj. Spustimo noge, gore kuk, sad podižemo još jednu ruku, pa drugu. Odlično. Hvala Anita, odmori malo. Možemo ustati malo, udahni. Evo Anita, sad smo završili neke vježbe na podu za trup. Koliko su tebi bitne vježbe u karate kao vrhunskoj sportašici? Pa vježbe prije glavnog dijela treninga nas definitivno učvršćuju i pomažu nam da naša tehnika bude stabilnija i da bude bolje izvedena naravno. Odlično. Super, sad ćemo nastaviti sa vježbama. Idemo na bočni izdržaj. Ostaneš oslonac je na podlaktici i na kuk. Spusti kolje dolje. Samo digneš se. Odlično. 1, 2, 3, spustimo. Ok, može opet. 1, 2, 3, spustimo. Samo nastavi raditi. U početku, kada opet krenete vježbati, prije nego dovoljno ojačate trup, ovo podizanje i spuštanje je sasvim dovoljno. Znači možete ponoviti vježbu 10 puta na jednu stranu, 10 na drugu. Možete između napraviti pauzu od nekoliko minuta pa nastavite. Odlično, hvala Anita. Možete na drugu stranu ponoviti. Može? Još jednom. Odlično. Super. Napredna varijanta bi bila, opet vraćamo na desnu stranu, kada u toj poziciji, zaokruži poziciju, i gornju nogu kratko odvojimo od oslonačne noge, odnosno ove koja je na podu. Tako, 1, 2, 3, spustimo. Ajmo gore. 1, 2, 3, spustimo. Još jednom. 1, 2, 3, spustimo. Odlično, može na drugu stranu. Jedan, dva, tri, spustimo. 1, 2, 3, spustimo. Još jednom. 1, 2, 3, spustimo. Odlično. Lezi na leđa, Anita, molim te. Odlično. Podignemo koljena gore. Super. Udah na trbuh. Izdisaj i spuštamo spružene noge dolje i vraćamo. Izdisaj. Tako, opet udah. Izdisaj gore. Odlično. Još jedno. Super. Druga varijanta je spuštamo samo jednu nogu. Odlično.
pa druga, na izmjenice. Odlično. Ovu vježbu možete raditi 10 puta jedna noga, 10 puta druga, obje noge zajedno 8 do 10 puta spuštamo. Super, spusti noge dole, odmoriš, odlično, ruke staviš na koljena, ideš prema gore, napravimo klizimo rukama po koljenima, stisnemo trbušne mišiće i izdisaj prema gore. Tako, glava lagano nazad, ne guramo glavu naprijed, nego ramenima idemo prema naprijed. Odlično. Jako dobro, još jednom te molim. Odlično, super. Malo odmorite, pa ćemo krenuti na drugu vježbu. Podigneš se gore, oslonac na rukama. Može. Odlično. Lagano se oslonite na podlakticu, opet unazad i kao da plivate laganim pokretnim nogama. Cijelo vrijeme dišete. Ovu vježbu možete raditi na vrijeme, 20 do 30 sekundi. Odlično, spustiš noge, malo odmoriš, udahneš, pa nakon toga ćemo napraviti vježbu škare, ali nemojte zaboraviti napraviti odmor između te dvije vježbe minutu do dvije, dok vam ne dođete malo sebi, popijete slobodno vode i opet uzmete položaj, sve isto, nita može, i radimo noge škare. Cijelo vrijeme se koncentrirate na disanje. Odlično. Sjest, diši, odmori se. Ovu vježbu također radite na vrijeme, 20 do 30 sekundi. Nakon što odradite obje vježbe, možete ustati da vam se izjednači krvni tlak. Opet prohodate malo, smirite organizam, pa ćemo krenuti na drugi dio vježbi, a to je ono što obuhvaća upravo tu mentalnu borbu i karate u borbi protiv zloćudnih bolesti, odnosno u ovom slučaju borbi onkoloških bolesnika protiv raka grlića maternice. Može kibadači stav, odnosno široki karate stav. Odlično, sad samo ustani se gore, izravnaj koljena, odlično. Ruke su, šake su stisnute na kukovima, lopatice stisnute, aktivirali smo odmah stražni kinetički lanac, odnosno stisnute mišiće lopatice. Ruke su stisnute, šake na kukovima i lagano udahnemo, izdahnemo i spuštamo u kibadači stav. Što niže, još niže, odlično, opet gore polako. Odlično, ponavljamo vježbu. Gore. Još jednom. Odlično, super. Sada ćemo ovo malo otežati opet. Ovo je bila nekakva početna varijanta. Druga varijanta bi bila dole smo i napravimo samo korak u desno. I opet se vraćamo na isti početni položaj. Može udah, spustimo se dole i korak u desno. Odlično. Ustanemo, opet udahnemo i vraćamo se na istu poziciju. Može još jedna Anita. Odlično, super. Opusti malo noge, ruke. Ok, super. Idemo na drugu vježbu. Kretanje prema naprijed. U Zengu Sudači Gardu, to je osnovni karate gard. Može? Jedna noga naprijed, druga nazad. Samo kretanje prema naprijed, noga do noge i u drugi gard. Može? Ajmo, odlično. I nazad isto. Može još jedno. Nazad. Odlično. Opet malo odmorimo. Pripremimo za sljedeću vježbu koju ćemo malo zakomplicirati, odnosno bacit ćemo udarac nogom i rukom. Može mi tako? Kada ideš prema naprijed, ideš udarac rukom ojzuki. Kada ideš unazad, ideš majdiri unazad. Može?
udar. Još jedan. Odlično, može nazvat Majeri. Tako. Može još jednom. Super. Koncentriramo se i dalje na disanje. Odlično. Evo, heroji. Odradili smo još jednu radionicu zajedno, malo smo obuhvatili vježbe fleksibilnosti, mobilnosti, vježbe za trup i nekoliko vježbi snage kroz karate udarce. Hvala vam svima koji nas pratite. I dalje posjećujte naše platforme Heroic.hr na Facebooku, Instagramu i www.heroic.hr. Vježbajte, budite vrijedni i hvala vam svima. Anita, kako ti je bilo danas? Odličan trening, moram priznati. Hvala vam svima, pratite nas i dalje.